Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan sat joge. Današnji sat je izuzetno važan sat. Današnji sat spremite negdje gdje ćete ga uvijek moći naći, jer to je sat kada vam se ništa ne da, kada vam je dan takav da bi samo ležali, da ne bi ništa radili, a opet negdje u glavi vam se vrti pa moram napraviti dobro, bilo bi mi dobro, tijelo bi mi bilo sahvalno, bilo bi mi super kada bi radio nešto, radila nešto. Ovaj sat je za to mirni, kraći, lagani sat, a opet da pokrenemo čitavo tijelo i da ipak damo neke dobrobiti koliko god nam to bilo taj dan ili nam se ne da ili teško. Pa evo, jedan važan sat, tako da ga imate i uvijek kada vam se ne da, vucite ga van, stisnite play i lijepo radite. Prvo ćemo sjesti uspravno, kralježnica ravno, ramena široko i dolje, zaklopit ćete oči i samo ćete malo disati. Umirite se i osjećajte kako vam je kralježnica ravno i ako vidite da padate, samo se lijepo uspravite ponovno i ostanite sjediti. Iako ovdje samo sjedimo, držanje kralježnice uspravno u ovom sjedećem položaju je dosta važno i jako lijepi pokazatelj koliko su vam zapravo jaka leđa. Ako možete sjediti jedno 5 minuta u ovom položaju bez nikakve boli, to je ok. Ako ne možete, ako boli, probajte gurati kroz tu bol i pokušavajte sjediti češće kako bi bol nestala, odnosno kako bi se mišići ojačali. Da bi mogli onda hodati uspravno i da bi nam postura bila dobra. Polako uz izdise spustite bradu na prsa i idemo kružiti glavu. Uz udise po jednoj strani natrag gore, izdise po drugoj naprijed i dolje. Veliki krugovi, kontrolirani. Da pokrenemo brat u svim pravcima i lagano spojite zube kako bi kad je glava natrag više istegnuli prednji dio vrata. Idemo polako druga strana. Tijelo mirno, radimo samo iz vrata. Fino. Uzudi se glava gore. I sada ćemo samo jednu ruku spustiti sa strane i lagano se gurati drugom rukom od noge u stranu. Probajte gornje rame držati natrag da ne ide prema unutra i samo lagano glava je u produženju kralježnice ne visi, lagano osjećajte istezanje bočne strane tijela. Ovom rukom donjom hodajte, šetajte malo prema van koliko osjećate da možete. Naravno, možete dodati gore ruku, ali pošto je danas jedni dan, pošto nam se ne da, idemo sve pokrete smanjiti koliko možemo, da stvarno bude lagano i lijepo. I već tu osjećam blago istezanje bočne strane. Thank you.
polako uz noge se vratimo, lijeva ruka na lijevo koljeno, ispričavamo se, desna ruka sa strane, idemo u drugu stranu. Pazite na gornje rame, pazite na glavu, nemojte dizati sjedne kosti sa poda i lijepo osjećajte istezanje bočnog dijela tijela. Ponavljam, ruka može ići gore ako vam paše, ali lako uzmite se gore, spustite ruke u krilo i idemo vrziti, malo kružiti ramenima. Uzmite se ramena napred i gore, izdi se natrag i dolje. Veliki krugovi. Ruke su pasivne, opuštene i što veći krugovi, lijepi. Da. Pa idemo u drugu stranu. Uzudi se naprijed i gore, izdi se naprijed i dolje. Odlično, i kad smo pokrenuli sada gornji dio tijela i moćni, idemo polagano na sve četiri, koljena su u širini kukova ispod kukova, ruke u širini ramena ispod ramena, oslonjeni smo iza na vrist i mačka kao jedna od najboljih pokreta za kralježnicu, da se pokrene po cijelom njenom dužini. Izdisaj, uvinemo leđa, gurnemo se u prosjeke, udisaj, lagano, uvinemo glava gore, rukovi gore. Izdisaj, zaobnimo leđa, uguramo se glave između ruku. Udisaj, uvinemo. Uvinuće nije previše jako, nemojte forsirati, ali forsirajte kod izdisaja da vam se leđa zaobne. Vidjet ćete kako se lijepo ona onda istegne. Još jedno, i uzdizdi se lako sjednite na petu. Kako bi ipak malo pokrenuli tijelo što se tiče snage i dali mu neki mali tonus i pokrenuli krvotok, najjednostavnija, najlakša vježba za to je plank. Pa onda samo se postavite ponovno na sve četiri, idemo, pružite jednu nogu natrag, kukovi ostaju tu gdje jesu. Samo znači pružimo jednu, pružimo drugu i čvrsto ostanemo disati. U ovom položaju aktivne su nam noge, aktivna nam je trbuh, leđa, ruke, ramen i pojas.
Ovo je jedna divna za jutro vježba, da ipak malo aktiviramo čitavo tijelo po pitanju snage. Dišite mirno, glava je produžetkom. I uz izdisaj lagano sjednite na pet. Pošto ovo nije dan, ne trebamo dugo ostati, trebamo samo malo aktivirati tijelo, pa ćemo napraviti malu pauzu, dah, dva odmora. I ponovit ćemo to još jednom. Pa idemo lagano na sve četiri. Pružite jednu nogu natrag, drugu nogu i čvrsto, mirno stanite disati. To je to. Uz izdisaj, polako naprijed, idemo sjesti malo između peta. Ne previše jako, idemo sjesti malo i sada jedna kompletan položaj za istezanje čitave prednje strane tijela. Od prstiju dolje, preko potkoljenice, nadkoljenice i čitavog gornjeg dijela tijela. Znači, prvo ćemo sjesti malo, usloniti ruke iza, nagnuti se naprijed. Osjećamo već istezanje u ovom prednjem dijelu gornjeg dijela noge. I sada koliko vam paše, opet lijen dan, lagano možete ići samo na povratice. Prsa gore, glava natrag i sada smo aktivirali čitavo istezanje tijela od prstiju na stopalima do vrata. Ne trebate leći, samo se malo uvinite prema gore da malo napravimo i kretanje kralježnice prema natrag. I lijepo ostanite tu, ako paše možete malo niže. Odlično, ovo je dovoljno, uzudi se glava gore, pa polako na podlaktice, ruke. I sada smo istegnuli cijelu prednju stranu tijela. Ostali su nam još četiri pokreta, odnosno položaja da zaokružimo cijelu cjelinu. Ostali su nam kukovi. Najlakša vježba za kukove je heavy baby. Pa privucite noge, odnosno koljena na prsa, malo ih razmaknite, uhvatite svakom rukom jedno koljeno i bez da podičete kukove, spuštajte koljena prema pazusima. Opustite kukove i lijepo istežemo. Ovo je neka, ajmo reći, simulacija čučnja, ali na leđima. I ako vam je ovo previše lagano, možete pružiti potkoljenice gore, primiti se za stopala i vući, ali pošto je danas lijen dan, idemo mi ostati na koljenima.
Odlično. Nakon toga idemo istegnuti kako smo istegnuli cijelu prednju stranu tijela, idemo cijelu stražnju. A za to je najkompletniji položaj plug, u koji ćemo ući polako i postepeno. Koljena ostaju razmaknuta malo na prsima, ruke stavimo dolje i sad polako samo dignemo noge i preko glave. Ne moramo spustiti noge, ne moramo ništa, nego noge ostanu savinute i razmaknute. U ovom položaju osjećamo leđa, a puno manje osjećamo noge. Prvo ćemo ostati malo tu, ruke mogu biti na leđima, mogu biti dolje, kako vam paše. I sada da bi dodali noge, polako ćemo noge spojiti prvo. I onda lagano pružati i osjećati lijepo istezanje uz stražen dijel noge. Prsti idu dolje i nemojte micati prste. Gurajte pete prema natrag i samo ćemo malo dodati i list. I evo ga, kompletan položaj za vjetru i stezanje cijele stražne strane tijela. Ako ne možete nogama dolje, slobodno noge ostanu gore, pružene i koliko ide, polagano čekajte strpljivo do stopala, da odnosno prstu taknu pod. I nakon ovoga predzadnji pokret je inverzija, pa ćete ruke postaviti na leđa i dignuti noge ne skroz gore zato što je lijevi dan, nego pod 45. Samo koso, nije važno koliko, 45, 50, 40. Samo da je koso i samo da krv malo krene prema dolje. Idemo savinute korijena, razmahnute korijena, ruke pored tijela i polagano spuštajte kukove dolje i stopala postavite blizu tijela. Spojite korijena, spojite stopala. Ruke široko u visini ramena i zadnji pokret koji je ujedno pokret koji najviše voli kralježnica je torzija. Pa uz izdise spustimo koljena u jednu stranu, okrenemo glavu u drugu stranu i ostanemo u tom položaju. Oba ramena su na podu i lijepo istegnemo kralježnicu. Polako uzbudite noge i glavu sredinu i izdisaj druga strana.
uzbudi se noge, glavu polako se sredinu, izdise, pružite noge, ruke pored tijela i pošto je današnji sad kakav je, a vama se ne da ništa i lijeni ste, samo ostavite nekoliko minuta ležati, mirno, nepomično i slušajte glazbu. Ne radimo ništa danas na glavi, samo se još malo brdo opustimo. Lagano ćemo početi policiti prstima na stopalu i na šakama. I za kraj, jedan duboki udisaj se protegnite. I uz izdise ruke pored tijela i otvorite oči. Eto, dragi moji, osmislio sam jedan sat koji je stvarno, kada mi se ne da, najčešće radim ove asane, dodam još ako mi se počne dati kroz ovaj sat još nešto, ali generalno kad mi je dan, kad sam umoran, kada ne bi ništa radio, a onaj glas iznad razuma govori pa treba, bilo bi dobro, barem malo se pokreni, barem nešto napravi. Evo, ovo je barem nešto da bi zaokružio čitavo tijelo, da bi bilo puno dobrobiti, pazite, imate ovdje puno dobrobiti sa vrlo malo utrošenog rada, da to tako kažem. Htio bih vam se zahvaliti što ste vježbali sa mnom. Želim vam ugodan dan, budite
zdravi i sretni i vidimo se u sljedećem videu. Pokaj!